Ako je Isus Bog, zašto se molio Bogu? To je često pitanje koje dobijam, pa je red da na njega i odgovorimo. Brojna su mjesta u evanđeljima gdje je zapisano da se Isus molio, a mi ćemo evo uzeti jedan primjer. U to vrijeme ode Isus na goru da moli. Tu provede cijelu noć moleći Boga. I vidite da mnogi zaključuju, ako je on bio Bog, pa nemam potrebe da se moli. Vidite da se moli, on se moli Bogu, onda to znači da on nije Bog. I mi ćemo upravo u današnjoj emisiji odgovoriti na pitanje zašto se Isus molio Bogu ako je on bio Bog. Daćemo 4 odgovora i zato ostanite sa mnom. Ja sam Dario Kovačević, a ovo je YouTube kanal Biblija na dlanu. Dobrodošli! Meni je zadovoljstvo da zajedno otvaramo Sveto pismo, proučavamo i istražujemo istinu. A kako bi to vama bilo moguće osobno činiti, ja vam želim poslati, ako nemate Sveto pismo, da imate svoj primjerak i zato na ovaj mail pošaljite svoje podatke i ja ću vam onda biti u mogućnosti poslati Bibliju. Da kako, valja napomenuti da u ove zemlje šaljem Sveto pismo i sad ćemo tu još dodati Crnu Goru, dakle vidite da se širim polako, ali ovo Sveto pismo neću moći svuda poslati, zato ćete dobiti primjerak ovog Karadžića, dakle to ćemo se čuti u mailu, tako da javite se i poslaću vam sve, je besplatno. Ajdemo mi sada na našu temu. Molitva je odnos sa Bogom i moramo znati da Isus je imao odnos sa svojim ocem, sa Bogom, Bog sin i Bog otac. Imali su odnos ne samo po rođenju Isusa Krista kako mnogi smatraju, nego taj odnos datira u vječnost. Oduvijek su imali taj prisni odnos i to trebamo razumjeti, a mnogi upravo to ne razumiju. Kao što niti u Isusovo vrijeme nisu razumjeli da je Isus sišao s neba, da je on utjelovljen. E vidite, da to dobro razumijemo, sam Isus daje pojašnjenje i nama danas i njima u prošlosti. Sam Isus daje objašnjenje što se dogodilo s njim. Pa idemo vidjeti njegovu izjavu. Kaže Isus, jer siđoh s neba, ne da činim volju svoju, nego volju onoga koji me posla. Vidite da ovdje decidirano kaže Isus, ja siđoh s neba, i sad će se to nekoliko puta spomenuti, kaže ja siđoh s neba, a ovo je volja onoga koji me posla, da od svega što mi dade ništa ne izgubim, nego da ih uskrsnem u posljednji dan. I sad će oni reći kritiku, oni nisu mogli to provariti, nisu mogli to razumjeti, pa su se pobunili, kažu oni sljedeće, nije li ovo Isus, sin Josipov, kojemu mi znamo oca i majku? Kako dakle on veli ja siđoh s neba? Isus im kaže, ne mrmljajte među sobom. I danas bi mnogima Isus rekao, ne mrmljajte među sobom, nemojte biti zbunjeni, ja vam želim razjasniti moju egzistenciju koja je od vječnosti. Ja sam sišao s neba da vama dam život. I kaže sljedeće, ja sam kruh života. Oci su vaši jeli manu u pustinji i pomriješe. Ovo je kruh koji silazi s neba, da tko jede od njega ne umre. Ja sam kruh živi koji siđoh s neba. Ponavlja Isus, tko jede od ovog kruha živjet će do vijeka. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Evo zbog toga Isus dolazi. Mojsije je dao manu pa su preživjeli, ali umrli su. Ali tko bude jeo, konzumirao Isusa Krista, ko mu preda svoj život, on će živjeti vječno. Zato Isus silazi s neba. I zapazite što je rekao 38. redak, da činim ne svoju volju, nego očevu volju. On svoje voljno predaje svoju volju i zato uvijek sluša ono što Bog kaže, jer on je sebe podredio. Od kralja on sada postaje sluga. On će sada primati naredbe, a prije ih je davao, zato što se podčinio. On je postao čovjek. Dakle, Bog postaje čovjek.
I zato će i proročanstvo reći Izaija sljedeće. Jer nam se dijete rodi, sin nam se dade, koji mu je vlast na ramenu, i ime će mu biti divni, savjetnik, Bog silni, otac vječni, knez mirni. Vidite, Bog se utjelovio, Bog dolazi na ovu zemlju, Bog postaje čovjek. Riječ je tijelom postala i nastanila se među nama, a ta riječ je sve stvorila. I evo još nekoliko izjava Isusa Krista. Zaista, zaista kažem vam, prije nego li Abraham posta, ja jesam. Ja sam bio, ja sam postojao, ja sam onaj koji jesam. Dakle, ja sam i prije Abrahama bio. I sad još jedan redak koji Isus kaže: a sada ti, Oče, proslavi mene kod sebe onom slavom koju imadoh kod tebe prije nego li je svijeta bilo, prije postanja svijeta, prije bilo kakvih ljudi. Isus je već imao slavu sa Ocem zato što je On zapravo bio taj koji je stvarao ovaj svijet. A mi zapravo čitamo u Svetom pismu da On postaje čovjek. I u Filipljanima kaže: On se lišio svoje jednakosti s Bogom, ponizio se i postavši čovjek, On je zapravo sebe degradirao. I zato imamo razne izjave i razne biblijske citate gdje vidimo njega kao čovjek, što je jako važno, vidit ćemo kasnije. Ono što je nama važno za zamijetiti jeste da je Krist prije utjelovljenja uživao u zajednici sa Bogom. To je njegova prirodna pozicija, to je njegov ambijent u kojem voli prebivati. Sveto pismo naučava nauku o Bogu koji je trojedin, jedinstvo božanstva, možemo to tako reći. I vidjet ćete u Svetom pismu da načinimo čovjeka na našu sliku. Idemo sići dolje, pa brkat ćemo im jezike. Koga da pošaljemo? Vidite da oni međusobno komuniciraju. I Isus je naučio biti u zajedništvu sa svojim Ocem, jer zato i sam će reći: Otac i ja jedno smo, mi smo jedno. Ali u ovom trenutku ja sam čovjek, ja ovisim o njemu i ja želim crpsti snagu, ja želim slušati, ja želim čuti savjete, želim da me pomaže. I zato je On cijele noći uživao u zajedništu, napajajući svoje srce u zajedništu. Kao kada se bračni par razdvoji, pa sa Skype-om se povežu u Njemačku, gledaju se, jedva čekaju da se ponovo vide, ali ovaj Skype njima pomaže da premoste tu razdaljinu. Tako i ta molitva nama pomaže da budemo blizu sa našim Bogom. To je ono što je predivno. Mi imamo otvorenu komunikaciju, čvrst signal i možemo u bilo kom trenutku zavapiti ka Bogu. I zapravo to nas dovodi na drugi razlog zašto se Isus molio. Isus se molio da nam pokaže primjer kako se moliti, kako molitva čini razliku, kako molitva čini čudesa, kako Bog djeluje kad se molimo i kako trebamo imati povjerenja u Boga kada se molimo. Kaže On sljedeće: tada odvališe kamen. Isus podiže oči gore i reče: Oče, zahvaljujem ti što si me uslišio. Ja sam istina znao da me svakda uslišiš, ali rekoh zbog naroda koji stoji ovdje da vjeruju da si me ti poslao. Iza ovih riječi povika Isus iza glasa: Lazare, izađi van. I Lazar je morao uskrsnuti. I vidite, to je učinio silom Božjom, jer On se molio: Oče, usliši me, ja sam ti zahvalan što si me uslišio. I vidite, to je ono što Bog želi nama poručiti. Mi se možemo moliti Bogu sa spoznajom da će On učiniti i djelovati, i već unaprijed se možemo zahvaliti za ono što će učiniti. I to nas zapravo Sveto pismo uči. A bez vjere nije moguće ugoditi Bogu, jer onaj koji hoće da dođe k Bogu valja da vjeruje da ima Bog i da plaća onima koji ga traže. I zato što mi vjerujemo i znamo da će Bog reagirati, zato već unaprijed se možemo zahvaliti: Bože, pa hvala ti što ćeš ti razmotriti moj slučaj, što ćeš ti mene duhovno uskrsnuti, hvala ti što ćeš se pobrinuti za moje potrebe. Takav primjer je Isus pokazao, u potpunosti se
utopio u očevu ljubav, u njegovu providnost, u njegovu volju i nama je pokazao primjerom kako treba jedan kršćanin živjeti. A s obzirom da su to učenici promatrali, oni su dobili jednu jedinstvenu volju što nas dovodi do trećeg razloga zašto se Isus molio. Isus se molio da nas nauči kako se moliti. Jednom je Isus na nekom mjestu molio. Čim presta, reče mu jedan od učenika, Gospodine, nauči nas moliti kao što je i Ivan naučio svoje učenike. Vidite, Isus želi biti naš učitelj, želi nas poučiti i da mi budemo molitveni ratnici, da mi budemo ljudi koji se mole i uzdižu Boga. I onda, kao što su učenici vidjeli uzrok i posljedicu, vidjeli su da je molitva uzrok Isusovog djelovanja, čuda, mudrosti, sile Duha Svetoga. I oni su rekli, mi to želimo. I onda Isus njima kaže jednu molitvu primjera u Lukinom evanđelju. Oče naš, skraćenija verzija, kaže ovako. On im reče, kad molite, govorite. Oče, sveti se ime tvoje. Dođe kraljevstvo tvoje. Kruh naš svagdašnji daj nam danas, oprosti nam grijehe naše, jer i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u napast. Kao što vidite, ovo sadrži mnoštvo raznih čimbenika molitve, od slavljenja, proslavljenja, uzdizanja Boga, predanja njegove volji, oprosta, molbe za zaštitu od pada u grijeh, svašta je tu sadržano. Međutim, Isus nastavlja dalje i kaže, tada nastavi, jedan od vas ima prijatelja, k njemu on ode u ponoć, rekle mu, prijatelju, uzajmi mi kruha. I sada Isus priča usporedbu kako valja kucati i u ponoć kod prijatelja da se dobije kruh za gosta koji čeka. Ovaj kaže, ne mogu ti pomoći, djeca mi već spavaju, ovaj navaljuje i kaže da će mu ustati, podignut se zbog njegova navaljivanja. Treba ustrajati, treba znati da će Bog učiniti blagoslov, jer Isus će nastaviti i usporedit će nas, ljude, sa Bogom na sljedeći način. Dakle, kad vi koji ste zli znate djeci svoje davati dobre dare, koliko će više Otac Nebeski dati Duha Svetoga onima koji ga mole za to. Isus kaže, pa vi ste zli, pa ste tako dobri prema svojoj djeci. Ako vaše dijete kaže, dajte mi kruha, ko će mu dati kamen? Svi će biti dobronamjerni prema svojoj djeci. Vidite, Isus nas želi poučiti o teologiji da nas Bog voli. O teologiji da Bog želi čuti naše potrebe, da se On želi pobrinuti za naše potrebe. I kao takvomu, mi mu trebamo pristupati sa povjerenjem. To nas Bog želi naučiti i tako se Isus molio, on je sve svoje brige bacao u očevo naručje i iščekivao je milost koju je i dobijao. To je primjer i to je pouka koju Isus htio ostaviti nama. I sad nam ostaje četvrti razlog zašto se Isus molio. A četvrti razlog je zato što je on naš veliki svećenik i naš posrednik. Posrednik koji se zalaže za našu dobrobit u samom nebu. A to je činio već ovdje na zemlji, upravo molitvama. On je u dane svog zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onome koji ga je mogao spasiti od smrti i bi uslišen zbog svoje predanosti. Premda je sin iz onoga što prepati naviknu slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnog spasenja, proglašen od Boga velikim svećenikom po redu Melhizedekovu. I vidjet ćete u Hebrejima poslanici vrvi sve od istine da je sada Isus naš veliki svećenik, da je on sada na nebu u svetinji na svetinjem. On sada posreduje za nas. On je taj koji sluša naše molitve. On zagovara za naše dobrobit. I on je zapravo Melhizedek, slika starozavjetnog kralja i svećenika, a Isus je upravo kralj svemira i svećenik, naš posrednik, to je njegova sada uloga, a dok je bio na zemlji, on je već to i činio. I sjećate se dok je bio na križu,
kad su razdjeljivali njegove haljine, Isus se već tada zalaže za ljude, za te koji ga, za svoje neprijatelje se čak moli. Pazite što kaže. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Oni ne znaju što čine. To je Isusova molba bila, Bože, ti njih spasi. Evo ja umirem i za te ljude. I vidite, Isus čezne svakog spasiti. On je jedina spona koja spašava čovječanstvo. On je put istina. Ja sam put istina i život i nitko ne dolazi Ocu osim preko mene ili kroz mene. Dakle, On je taj koji nas povezuje. I zato će u 1. Timoteju reći sljedeće. Jer i jedan je Bog, jedan je posrednik Boga i ljudi, čovjek Isus Krist. Vidite kako je On predstavnik čovječanstva. On je zapravo odjenuo čovjekolik i oblik da nas povuče, da cijelu zemlju privuče i da nas spasi. Da ponovo imamo poveznicu sa nebom, da ponovo možemo pristupiti slobodnog prijestolju milosti. Dakle, sam Bog se pobrinuo da bude zemlja ponovo obnovljena i da anđeli mogu pomagati svakome od nas. Dakle, On se zalaže i dan danas za sve grešnike, za sve ljude. On se moli i On pokušava sve nas zadobiti. A to je uloga i Svetog Duha i Sveti Duh se moli za nas. Pazite ovo. A tako i Duh pomaže nam u našim slabostima, jer ne znamo za što ćemo se moliti kao što treba, nego sam Duh moli se za nas uzdisanjem neiskazanim. Sam se Duh Sveti moli za nas, Isus se moli za nas, a vidite i Ocu je stalo za nas, do nas i mi smo u najboljim rukama, u rukama koji sve želi, u rukama koji će nas spasiti, u rukama koji posreduju i možemo se prepustiti Bogu. Zar to nije predivna slika Boga koji čezne spasiti čovjeka? Vidite, Isus dok je bio na zemlji, On je upravo identično ono što radi na nebu, to je radio na zemlji. Molio se i u Ivanu 17. poglavlju On se moli i za učenike i za one koji će postati učenici jednog dana, to smo danas ti i ja. I vidite kako je Bog predivan. I ja uživam proučavati Sveto pismo i zapravo sada postavljam pitanje mojim prijateljima, muslimanima koji su me pitali ovo. Ja zapravo, čitajući Kuran, vidio sam da postoje tri mjesta, tri sure gdje se također Allah moli. Arapska riječ za molitvu je svima poznata, salah, i upravo ta riječ se spominje tri puta gdje se Allah moli. Naravno, pitanje se postavlja kome se On moli. I to zaista nema logike. Upravo zbog toga mnogi prevodioci nastoje izbjeći ovaj prijevod, ali ja sam vam prikazao englesku verziju i vidit ćete da i mnogi teolozi, dakle muslimani, potvrđuju da je to izvorni oblik arapskog izričaja u Kuranu. Tako da ostavljamo sa tim pitanjem i dvojbom koja zapravo meni nema logike. Ali ono što vas želim ohrabriti, molite se, ohrabrite se, Bog vas čuje i Bog će uslišiti. Nedeljom u 5 proučavamo u Bauerovoj 2 Sveto pismo, Evanđelje po Marku, tako da svi koji želite možete nam se osobno pridružiti, a mi se vidimo u sljedećoj emisiji. Neka vas sve Bog blagoslovi.